osobno ime, srdačno pozdravim. Evo, svjedoci smo sami, danas se nalazimo na mjestu Bolac, na trasi nekadašnje uskotračne pruge i kako se osvrnemo unatrag godinu dana, možemo primijetiti jednu veliku promjenu. Od šiblja, šikare i jednog dobro zaraslog terena koji nije bio prohodan ne samo za bicikliste nego i pješake, uspjeli smo napraviti i kreirati jednu zanimljivu i jako vrijednu biciklističku atrakciju, a evo i sportsku atrakciju. Upravo je to cilj turističke zajednice nakon realizacije prve faze projekta uspostave biciklističke staze. Na ovim dionicama koje smo već uspostavili dodatno unaprijediti i dati im i novu vrijednost. Evo uzet ću kratko par rečenica o samom nazivu Jelenov most. Zapravo u prvoj realizaciji samog projekta tu kada smo radili uklanjali visoko i nisko rasinu, gospodin Josip Lević je došao i osmislio tu jednu ideju da se realizira jedan most. Međutim, kako mi to tada nismo planirali uopće da radimo most, on je rekao, ok, evo ja ću to besplatno uraditi od sebe, pa kad nekad bude financijskih sredstava da se realizira. Evo, u trećem mjesecu mi smo pokrenuli novi projekt sa Europskom unijom i ta su se sredstva zapravo sama nekako nametnula da se uradi taj most. U tijeku same gradnje desio se tragični događaj i sa ljudske i sa institucionalne strane smatrali smo da je to adekvatno ime. Ja bih se zahvalio vama svima na podršci što ste došli tu. Evo, hvala još jednom. Poštovana Sanja, poštovani Josipe, draga djeco, drugari, pokojnog Jana, uvaženi prisutni, dragi roditelji, turistički radnici, svi oni koji su na neki način emotivno se vezali i za ovu stazu i za ovaj most, dozvolite mi da vas prije svega najsrdačnije pozdravim u svoje lično ime, u ime općine Travnik i zahvalim se što ste došli u velikom broju. Nekoliko puta je rečeno da je Josip ovo uradio besplatno, nije on znao koliko će u stvari ovo vrijediti. I mali Jan nikud nije otišao, on je tu, on je sa nama, evo ga tu na mostu. On posmatra ko će prolaziti, ko će gledati, s kim će se družiti u jednom drugačijem stanju u kojem ćemo u konačnici svi mi biti prije ili kasnije. Dragi Bog je htio da on ode prerano. Sama biciklistička staza je projekat na kojem ja moram prije svega čestitati gospodinu Matoševiću, koji je sasvim sigurno prvo idejni tvorac i vizionar, a onda i onaj koji je najviše sa svojim timom radio da ova staza polako prelazi i oni koji su stariji, koji su moje godište, sjećaju se 75. kad je posljednji Čiro prošao ovim kolosijekom, to ova mlađa djeca mogu vidjeti tamo kod Zavičajnog muzeja kako je taj Čiro izgledao i kako se sad taj prostor transformira i uopće kako se ostavlja jedan trag, duboki trag, umjetnički trag, kako to rade naši arhitekti, kako to naši vrijedni turistički radnici rade i daju nama na upotrebu. Naravno, sve to ide i ima i neku drugu korist pored ove same ljepote, a to je turistička ponuda općine Travnik koja se obogaćuje. Naravno, ovo je pruga koja prolazi, odnosno ova staza prolazi cijelim srednjobosanskim kantonom i ide od Lašanske petlje do Jajca, tako je to zamišljeno. I ponudit će sasvim sigurno i ono što do sad nismo imali, a to je jedna mogućnost biciklističkog i svakog drugog turizma. Evo, ja vam se još jednom svima zahvaljujem i molim vas da u svojim mislima i kad god budete prolazili ovdje da se sjetite malog Jana i da mu zaželite, odnosno da zamolite dragog Boga da zaštiti to dijete i da ga uvede u nebeska prostranstva. I kad mislim na mostove,
U sjećanju mu iskrsavaju ne oni preko kojih sam najviše prelazio, nego oni koji su najviše zadržali i zanijeli moju pažnju i moj duh. Tako svuda na svijetu, gdje god se moja misa okrene ili stane, nailazi na vjerne i čupljive mostove, kao na vječitu i vječno nezasićenu ljudsku želju da se poveže, izmiri i spoji sve što iskrsne pred našim duhom, očima i nogama.